Kad god pomislite kako je neki kafić ili restoran šarmantno uređen, kad god se negdje osjećate ugodno, možete biti sigurni da iza toga stoji krojački obrt Naftalina. Gospođo Petričević, sa vašim smo proizvodima u svakodnevnom životu vrlo često okruženi, a do toga evo nismo ni svjesni. Da, upravo tako. Najmanje razmišljamo o tim sitnicama koje u stvari život znače, a svugdje su oko nas. Imali smo prvo svoje prodajne dućane, ali zadnjih 20 godina se bavim baš proizvodnjom. I to specijalizirali smo se za hotele, restorane i kafiće. Dakle, kompletan asortiman od zavjesa, od stolnjaka, nadstolnjaka, jastuka, za hotele, posteljine, radno zaštitne odjeće, kompletno sve ih pratimo. Žena poduzetnik, pa prije svega žena poduzetnik, to je veliki izazov. Vi ste odgovorni za cijelu ekipu ljudi, za sebe, za njihove obitelji, za svoju obitelj. Bez te ekipe ne bi bilo ni rezultata, niti posla, niti ništa. Mislim da je stvar žene poduzetnika u stvaranju uspješnog tima. A kako je raditi u ženskoj ekipi? Odlično, ja uvijek kažem da smo mi dream team. Evo, Mateja je neka buduća generacija, ona već radi u firmi, završila je fakultet i dat ću sve od sebe da ona bude uspješnija nego što smo to bili mi. Od prvog dana, dakle 30 godina, baš sam onako lojalna Zagrebačkoj banci, prošli smo sve faze razvoja, baš vrlo, vrlo, vrlo uspješna suradnja.